da to ide Zukorliću za njegove promocije. Ako vi nama nudite Zukorlića sada kao personifikaciju sistema vrijednosti u Sarajevo, okej, evo mi vam nudimo Marija Nenadića. Oni nama Zukorlića, mi njima Nenadića. Pa ako je izdaja što ja biram Nenadića na račun sistema Efendije Zukorlića, Senade, ja sam ponosan izdajnik. Neće oni uređivati kako će ovo Sarajevo biti. Ko? Na način takav. Pa sistem vrijednosti koji nosi Zukorlić. I dok hoće Marija Nenadića umjesto Zukorlića. Zato što mi donosi Zukorlića. Zato što ga svi pokorno slušaju. Jedino Zukorlić razlog. Jeste, to je taj sistem vrijednosti. Zukorliću sam trebao da ostavim te 3 milijarde, jel? Hoće time raspolagati Zukorlić, odnosno Konaković ili Marija Nenadić. Ne sa Zukorlićem, da s Nenadićem, shvatate li? Da mi ne vrijedi Zukorlićev sistem vrijednosti. To je Nenadić vaš ili Fahrin? Ma on je naš, naš, sarajevski. Zukorlić nije.